I dobrodošli natrag. Hrvati su preplavili talijansko skijalište Sexten. Ovog vikenda tamo ih je čak 400. Povod? Hrvatski ski i snowboard festival. Utrka je to za vještije skijaše, škola skijanja za početnike, ali i zabava za sve. Zato se tamo uputio i naš Matija Mlinarić. Na ovom skijalištu uglavnom skijaju Talijani i Austrijanci, no danas su zavladali Hrvati. Među 400 njih koji su došli s Hrvatskom udrugom ljubitelja skijanja, bilo je rekreativaca koji su jedva dočekali događaj dana, utrku. Očekivanja, prvo mjesto ganjamo. Prvo mjesto je naše i to je to. Da mi malo iz ravnice pokažemo ovima kako se po brdu skija. Ma nema očekivanja, bitno je da se lijepo družimo, zabavljamo, krasno vrijeme, evo, kaj nam fali? Broj natjecatelja raste sa svakim festivalom. Svake godine sve veći odaziv, sve veća brojka. Ove godine smo brojili 70 natjecatelja u 5 kategorija. Dečki su na nivou i cure naravno. Ovo bi trebalo što češće posjećivati, stvarno je top. No neki tek trebaju doći do te razine da mogu sami uživati u skijanju. Zato je tu organizirana i škola skijanja. Hop, dole puštamo skiju paralelno dolje i na dolju nogu prebacujemo, završavamo dole. U školi za skijanje, suprotno mišljenju većine, ne idu samo djeca. Evo sad primjer sam da nikad nije kasno za učenje. Ja sam s 55 godina stala na skije uz odličnog trenera, naučila cijeli dan na zraku i to je to. Skijanje se uči s 5 instruktora, a svaki ima grupu s 5-6 početnika. Uvježbamo sve tehnike skijanja, od paralelnog skijanja pa do prolaženja zavoja, savladavanje cijele tehnike. Slušaju, da, odlični su, evo ja već danas, neki su tek danas došli, tako da vidimo već u ovih sat, dva puno veći napredak nego kako tek kad su došli na početku. Tko zna, možda će već sljedeće godine netko od novih skijaša sudjelovati u utrci, pomesti konkurenciju i kući odnijeti pobjednički pehar. A kad smo već kod pobjedničkih pehara, u Sextenu je upravo proglašenje pobjednika. Matija će nam otkriti tko su najbolji skijaši Hrvatskog ski festivala. Pa evo, prije nekoliko minuta sve je prštalo pjenušcem i konfetima, pa rekao bi da imamo pobjednike. A tko su oni, reći će nam predsjednik HULS-a. Nino, tko su pobjednici? Pa u ženskoj kategoriji Dora Domac-Gamilec prošle godine vozila je Strudna, nije uspjela, ali zato ove godine pomela konkurenciju. A u muškoj kategoriji? Dario Maričić koji je lani također fulao vrata, ali isto tako je sada pomeo konkurenciju. Pa evo, mogu bi malo svratiti i do njih. Gospođo Dora, čestitam na pobjedi, pa evo dajte mi recite koliko ste zadovoljni svojom vožnjom i dičete sa ovim ogromnim peharom. Zadovoljna sam jako, predivan Sexten, predivni uvjeti i savršena organizacija našeg HULS-a, a sa peharom ću naravno na sredinu dnevnog boravka. Znači to će biti glavni ukras? To će biti glavni ukras u sobi. Evo, gospodine Dario, koliko ste vi zadovoljni vožnjom ove godine i dičete vi sa svojim peharom? Sa vožnjom sam jako zadovoljan. Prošle godine najbolje vrijeme, ali hakla na vrata. Ove godine potvrđeno prvo mjesto. Prvenstveno zahvaljujem se Ninu Stančiću Vidraću i cijeloj HULS organizaciji na super organizaciji. A kuda ću sa peharom najvjerojatnije u ordinaciju. Jel će stati tamo? Mislim da hoće. Evo, a za kraj nama je ostao onaj najteži zadatak, a to je proslaviti do jutra.